Pozdravljam sudionike webinara. Ja sam Branka Dobričić, savjetnica korisničke službe i odgovorna za pomoć klijentima pri korištenju Bisnode aplikacija. Danas ću vas provesti kroz ovaj seminar i upoznati s osnovama korištenja boniteta HR. Primjeri koje ćemo koristiti prilikom prezentacije su nasumično odabrani. Idemo za početak vidjeti gdje se nalazi aplikacija Boniteti HR, znači na domeni Boniteti HR. U predviđenu rubriku za prijavu potrebno je unijeti svoje pristupne podatke. Savjetujem da ih zapamtite kako biste se sljedeći put mogli lakše prijaviti i logirati. Klikom na ulaz dolazimo u rubriku napredno pretraživanje. Ovdje je pretraga moguća prema više zadanih kriterija, međutim mi ćemo se danas odlučiti na pretragu preko naziva, matičnog odnosno OIB-a. Ovdje možemo upisati naziv željene tvrtke koju želimo pretražiti. Savjetujem da upisujete bez dodataka DO ili DD, jer pretraga se veže uz pojam, tako da će biti lakše pronaći željenu tvrtku. U jednostavnoj pretrazi u popisu pronalazimo željenu tvrtku i klikom na sam naziv otvara nam se brzi pregled. Ono što sada vidimo na ekranu pokazuje osim naziva, adrese i djelatnosti još neke funkcionalnosti. Rezultate poslovanja, kratak popis kategorija koje su moguće vidljive i kroz grafički prikaz. Znači s desne strane je oznaka bonitetne ocjene, znači to je oznaka ocjena koja prikazuje poslovanje poduzeća, izračunava se jednom godišnje, ona je statična, ne mijenja se. Izračunava se na temelju financijskih pokazatelja likvidnosti i uspješnosti. Indikator od 1 do 3, u ovom slučaju ovaj 2, predviđa uspjeh ili neuspjeh poslovanja subjekta u sljedećoj poslovnoj godini. U profilu poduzeća možemo vidjeti osnovne podatke o registraciji, podatke o računima, kontaktima i osobama, eventualno podružnicama ukoliko ih tvrtka ima. Dakle, još jednom na bonitetnoj ocjeni možemo saznati i samu metodologiju izračuna. Možemo također vidjeti i kakve su ocjene bile prethodnih godina. Možemo saznati informaciju o dinamičnoj ocjeni. Ona prikazuje ocjenu sigurnosti poslovanja sa određenim subjektom i ona se mijenja svakodnevno, a na njenu promjenu utječu podaci o blokadama, eventualno stečaju, likvidaciji, brisanju i sl. Dakle, vidljiv je kreditni limit i kreditna marža, isto tako i uz samu bonitetnu ocjenu. Znači po kreditnom limitu vidimo koja je preporučena gornja granica ostvarenih potraživanja prema ovom kupcu s obzirom na njegovu sposobnost ostvarivanja prihoda i isto tako rizika neplaćanja. A kreditna marža je pak izražena u postocima i to je ona preporučena minimalna prodajna marža za poslovanje s ovim subjektom. Ona se temelji na ocjeni rizika neplaćanja subjekta. U indeksu plaćanja saznajemo kakve su navike plaćanja ovog subjekta. Izračun se temelji na plaćenim računima koji su dostupni nama preko salda konti, a ne računima koji su izdani ovom poduzeću. U rubrici blokade možemo saznati da li je ovo poduzeće bilježilo blokadu. Sad možemo vidjeti financijske podatke, znači cjelokupna bilanca. Isto tako, pred svake stavke je i grafički prikaz.
i ona je vidljiva i kroz druge valute. Može se izvesti u Excel ili jednostavno ispisati. A pokazatelji se također mogu oblikovati prema nekim našim zadanim kriterijima. I jednom kada su oblikovani, oni će uvijek biti pohranjeni. Biće također vidljivi kod pregleda svakog drugog subjekta u financijskim podacima pod nazivom korisnički pokazatelji i obično se nalaze pri samom dnu. Možemo pratiti i analizu konkurencije. Možemo dodavati određene selekcije i pratiti kako teče. Važno je napomenuti da ove podatke sve možemo pratiti dvojezično. Klikom na englesku zastavicu. Podaci su dostupni na engleskom jeziku, što je prikladno za poslovanje s inopartnerima. Ako se želimo vratiti na lokalni jezik, dovoljno je opet kliknuti na zastavicu. U poštanskom sandučiću imamo moj profil. U njemu možemo promijeniti lozinku. Ukoliko nam se ova kombinacija brojki i slova ne sviđa ili ju teško pamtimo, možemo pratiti informacije firmi koju smo dodijelili u portfelj, znači da li se tamo evidentiraju neke promjene u njihovom poslovanju. Sad ćemo vidjeti kako ćemo pretražiti firmu preko OIB-a. Ovog puta možemo jednostavno ovaj predviđeni prostor unijeti broj OIB-a željene tvrtke. Klikom na ovo povećalo, otvara nam se jednostavna pretraga. Klikom na naziv ulazimo u poduzeće. Za svaku narednu pretragu preporučam da ili idete preko naprednog pretraživanja ili jednostavno u ovaj opis. Povratak može biti strelicom back, a po završetku korištenja aplikacije savjetujem da se odjavite kako bi sljedeći put pretraga bila nesmetana. Ukoliko se pojavi neki tehnički problem, svakako nam se javite na brojeve koji su vam označeni na samom portalu. A isto tako, ukoliko imate pitanja vezana za današnji seminar, možete mi se slobodno obratiti putem telefona koji je ovdje naznačen ili preko maila. To bi za danas bilo toliko. Nadam se da ćemo se uskoro ponovno čuti, a do tada lijep i uspješan radni dan vam želim.